Aleksandar Petrović i u Alphabet Group radim kao head našeg business developmenta i kao trener prodaje i trener financija. Pored iskustva koja sam stekao radeći kao trener i kao konsultant, u SME segmentu posebno bih izdvojio iskustvo tokom moje 15-godišnje karijere u bankarskom sektoru, gdje sam imao priliku da pratim razvoj mnogih preduzeća od samog njihovog početka do onog vremena kada su te firme postale ozbiljni igrači na tržištu na kojem radim. Ono što bih posebno izdvojio kao posebna iskustva jeste rad sa vlasnicima tih preduzeća, gdje sam kroz posao koji sam radio imao priliku da im pružim pomoć u rješavanju njihovih prije svega financijskih problema. Na modulu koji ja radim u toku ProCredit Business Akademije bavit ćemo se upravo tim segmentom poslovanja, dakle financijskim segmentom rada malih i srednjih preduzeća, i bit će mi drago da sva svoja stečena znanja i iskustva na neki način podijelim, ali siguran sam i unaprijedim sa polaznicima na modulu na kojem budem radio. Vlasnici malih i srednjih preduzeća, pogotovo u početku svog poslovanja, susreću se sa brojnim izazovima. Jedan od izazova koji je potrebno što prije prevazići jeste upravo razumijevanje vlastitih financija. Dobra ideja i entuzijazam koji prate nastanak preduzeća često mogu pasti vrlo brzo u problem ukoliko se zanemare osnovni aspekti razumijevanja vlastitih financija. To može dovesti do velikih problema, jer ako nemamo stvarnu sliku o prihodima, o rashodima, o obavezama koje nastaju tokom našeg poslovanja, naše poslovanje može biti vrlo brzo dovedeno u pitanje. S jedne strane, razumijevanje financija nije nikakva dodatna vještina, nego je to osnovna vještina koju je neophodno da imamo kako bismo obezbijedili dugoročno stabilno poslovanje u svom preduzeću. S druge strane, samo razumijevanje financija vam naravno neće donijeti uspjeh sam po sebi, ali će vam razumijevanje financija pomoći da dugoročno donosite kvalitetne odluke i da svoj biznis dugoročno stabilno postavite na tržištu na kojem radite. ProCredit Business Akademija je savršeno mjesto za sticanje ključnih vještina koje su neophodne za uspjeh u savremenom poslovnom svijetu. Učenje se ne odvija samo kroz edukacije, već kroz zajednički rad i razmjenu ideja među polaznicima, što doprinosi boljem razumijevanju svake od tema koju ćemo zajedno da obrađujemo. Također, učesnici stiču vještine timskog rada, komunikacije i kritičkog razmišljanja, što su sve, složit ćete se, neprocjenjive osobine u današnjem poslovnom savremenom svijetu. Atmosfera akademije postiče kreativnost i inovacije kod ljudi, što omogućava svakom polazniku da se razvije na svoj i jedinstven način. Na kraju, sve te stečene vještine postaju temelj za buduće poslovne uspjehe i za budući lični razvoj. Kažu da iz više razloga iskustvo igra ključnu ulogu u našem životu. Omogućava nam da učimo iz situacija i događaja i pomaže nam da izgradimo znanje i vještine koje ne možemo dobiti samo iz knjiga. Iskustvo nas oblikuje kao ličnosti, jer svaka situacija, bila ona dobra ili loša, doprinosi našem razumijevanju svijeta i oblikuje naše vrijednosti i stavove. Iskustvo može povećati naše samopouzdanje, jer kada se suočimo sa izazovima i prevaziđemo ih, osjećamo se sposobnijima i spremnijima za buduće prepreke. Baš zbog svega navedenog, tokom akademije ćemo raditi zajedno sa polaznicima na kreiranju novih iskustava koja će im pomoći da bolje ovladaju vještinama na kojima će raditi, te da ih primijene u stvarnom poslovnom životu. Razumijevanje financija vlasnicima malih i srednjih preduzeća pomaže da donose bolje odluke o ulaganjima, o troškovima i o budžetiranju, što jako bitno utječe na rast i održivost njihovog biznisa. Također, preduzetnici koji poznaju financijske koncepte mogu bolje pratiti i upravljati svojim troškovima, što im omogućava da identifikuju upravo onaj prostor gdje mogu napraviti uštede i time povećati profitabilnost svog biznisa. Dobro razumijevanje financija je ključno i u domenu planiranja, jer im pomaže da postave realne ciljeve, izrade strategije za rast i osiguraju potrebna sredstva, bilo putem investicija, kredita ili drugih izvora finansiranja. Razumijevanje financijskih koncepata pomaže preduzetnicima, pogotovo onima koji mnogo rade, da odgovore na jedno od ključnih pitanja u preduzetničkom svijetu, a to je mnogo radim, a gdje su mi pare?